Lijep pozdrav svima. Ovaj video snimam nakon sjednice kluba vijećnika u općinskom vijeću Velika Kladuša. Naime, javnost je upoznata da u posljednjih dva mjeseca i nešto malo više od toga, da općinskom vijeću Velika Kladuša se sjednice sazivaju na način da se ne obavještavaju svi vijećnici o sjednicama, ali ono što je najbitnije za sad reći jeste da je nakon početka takvog načina i stila rada i saziva kolegija u situaciji kada je vlada federacije proglasila stanje opće nesreće i kada je štab civilne zaštite donio naredbu o zabrani javnog okupljanja. Klub laborističke stranke se ponašao u skladu sa tom naredbom i da bi je u cijelosti ispoštovao, sve što smo mogli uraditi jeste da ja u ime kluba laborista BiH u općinskom vijeću uputim jedno pismo predsjedavajućem općinskom vijeću i kolegiju za tada kolegij koji je sazvan 19.3. da se pređe na drugačiji način rada, jer kako je situacija bila u okruženju, svi smo se trebali spremiti na to da će ta situacija trajati dugo. Evo, vidimo da je to već prošlo od toga dva mjeseca. Naravno, na to prvo očitovanje nismo dobili nikakav odgovor. Stoga, nakon što se održala jedna sjednica, kolegi je sazvao još jednu sjednicu, obavijestio je porukom zamjenika predsjednika kluba laburista i mi smo se kao klub isto tako sastali, napravili jedno očitovanje i jednu požurnicu i tražili da se organizira ponovno elektronski, odnosno online sjednice vijeća i sjednice kolegija. Bitno je naznačiti da sjednice kolegija su se mogle održavati online i prema postojećim usvojenim aktima od bivšeg saziva kolegija općinskog vijeća, a za općinsko vijeće nije trebalo puno ni truda, ni vremena, samo je trebalo volje da se to isto organizira, obzirom da laboristička stranka i njena tijela već dva mjeseca rade putem aplikacije Zoom, koju koriste mnogi u svijetu, mogli smo to tako primijeniti i u općinskom vijeću Velika Kladuša. Nakon što sam osobno ja, koja sam bila u Hrvatskoj, nisam prelazila granicu, došla sam prije nekoliko dana i saznala sam u priči da je sazvana sjednica općinskog vijeća, te sam tražila od naših kolega vijećnika da me informiraju jesu li dobili poziv za tu sjednicu. Svi smo konstatirali da niko od nas nije dobio poziv. Sjednica je zakazana za 21. to je za četvrtak 21. danas je srijeda 20. U 7 sati ujutro i 18 minuta smo dobili poruke SMS da je sjednica sazvana za sutra u 12 sati. Prema poslovniku o radu općinskog vijeća, predsjedavajući općinskog vijeća je dužan da uz poziv za sjednicu dostavi i materijal i dnevni red. Naravno, mi ništa od toga nismo dobili, ali ono što je najinteresantnije, nismo dobili ni zapisnik sa sjednica koje su održane na nezakonit način i u ranijem ovom periodu. Tako da je na današnjoj sjednici kluba koji smo ipak sazvali, dogovorili smo se da danas imamo ovo očitovanje ovako kako upravo sada ćete imati priliku gledati u ovom videu i obrazložit ću zašto. Naredba koja je donešena 17.3. o zabrani okupljanja javnog još uvijek je na snazi. Ona je 14.5. doživjela jednu izmjenu i to samo u jednom dijelu u kojem se kaže da u slučaju okupljanja javnih je potrebno osigurati 10 metara kvadratni za svaku osobu koja je na tom organiziranom skupu. Općinska vijećnica nije dovoljna da bi mogla primiti 28 vijećnika, to znači da bi morala imati 280 kvadrata, ona ima upalo manje, znači da predsjedavajući općinskog vijeća još uvijek nije uspio da pripremi vijećnicu, niti da odgovori na onaj zahtjev laborističke stranke da sjednice održavamo online, te se klub vijećnika laborističke stranke našao u jednom problemu. Prvi je, ukoliko želimo biti na sjednicama općinskog vijeća, a naravno da želimo jer laboristička stranka ima najveći broj glasova je osvojila na prošlim lokalnim izborima,
Da bismo bili na toj sjednici, moramo prekršiti naredbu Federalnog štaba civilne zaštite. Da ne bi prekršili naredbu Federalnog štaba civilne zaštite i usput da ne bi ugrozili zdravlje naša tri člana vijećnika koji spadaju u rizičnu skupinu, mi smo se opredijelili da na ovaj način informiramo i javnost i vijeće i predsjedavajućeg općinskog vijeća da ozbiljno shvati naš stav, jer moguće je da ćemo u narednom periodu, kako najavljuju od jeseni, da bismo mogli imati opet pooštrene mjere, naravno svi se nadamo da do toga neće doći, ali se trebamo pripremati kao da hoće. Da do tada bi bilo dobro da nam osigura uvjete rada kao što su osigurali i drugi parlamenti. Isto tako, bitno je za reći da u proteklom periodu se je govorilo o tome da općinski načelnik ne dozvoljava rad vijeća i da opstruira i tako dalje. I nameće se jedna priča o tome da je nešto jako bitno, građani su izgubili ako nema sjednica vijeća. Pa da uzmemo određene paralele i da kažemo i napravimo jednu razliku. Za one koji su već nekoliko mandata u vijeću, a ne znaju. Općinsko vijeće je predstavnički organ građana, a ne zakonodavno tijelo. Institucija načelnika je odvojena od institucije općinskog vijeća i te dvije institucije trebaju da surađuju. Skupština Unsko-sanskog kantona, federalni parlament i državni parlament su zakonodavna tijela i ona trebaju zasjedati zato jer donose zakone. Općinsko vijeće nije biralo općinskog načelnika, nego je načelnik izabran na izborima neposredno i dobio je povjerenje građana i odgovara za svoj rad upravo građanima, a ne samo općinskom vijeću. Tako da sva ta priča koja se nastoji prikazati u javnosti, kao što vidimo i sinoć na dnevniku Unsko-sanske televizije, u kojoj se vještački stvara kriza na općini Velika Kladuša. Ništa građani općine Velika Kladuša nisu izgubili nesazivanjem sjednica općinskog vijeća. Zato što istovremeno ni Skupština Unsko-sanskog kantona nije zasjedala od 23.3. kada su usvajali budžet, a prije toga nisu zasjedali od 12. mjeseca 2019. godine. Tako da ta priča članova kolegija i stranaka koje su dobile 10% glasova laburističke stranke ide, je već uvod u predizbornu kampanju, svi u njih. I ovim putem u ime kluba laburističke stranke, koji evo svi su se tu potpisali, danas nas je 9 bilo na klubu, Hako Omanović je poslao svoju pisanu izjavu da nas podržava u ovom našem naumu i mi smo svi istog stava da želimo učestvovati u radu sjednica općinskog vijeća kad se zato stvore uvjeti. Evo, ja vas s ovim svi pozdravljam i drago mi je da se javljam sa ovoga mjesta u Velikoj Kladuši.